Na današnji dan prije točno 10 godina Hrvatskom je zavladala potpuna euforija jer su generali Gotovina i Markač stigli kući. Generali su oslobođeni svih optužbi za ratne zločine, a sud je odbacio i tezu o zločinačkom pothvatu. 10 godina poslije za RTL govore odvjetnici i suborci. Kristina Čirjak. I izriče. Bila je to povijesna presuda i povijesni doček generala u domovini. Svaki njihov korak pratio se na nebu i zemlji. Dragi naši generali, Hrvatska kontrola zračne plovidbe vas s ponosom pozdravlja i želi vam dobrodošlicu u hrvatski zračni prostor za koji ste se borili i žrtvovali. Od srca vam hvala na tome. Dobrodošli. Pozdrav vama i mi smo sretni što dolazimo kući. General Gotovina je na hrvatsko tlo kročio nakon 11 godina. U zračnoj luci dočekao ih je cijeli državni vrh, prijatelji i suborci, a na glavnom zagrebačkom trgu više od 100.000 ljudi. Cijelom zemljom zavladala je euforija. Odjednom smo čuli da trube auta vani s ceste se čulo, nismo znali o čemu se radi, moj kolega je uletio onako oduševljeno. Oslobođeni, oslobođeni, svi smo se poveselili. Sjećam se, sam bila manja i da je mater išla u Pakoštane na proslavu i tako da mislim da je to bio dan veselja u nas. Govor generala Gotovine urezao se u pamćenje. Pobjedili smo, ovo je točka na i, rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti svi zajedno. Poslao je snažnu poruku, a jesmo li ga poslušali? Vjerujem da jesmo, ali naša prošlost je za naše budućnosti. Apsolutno. Okrenuti na 100% budućnosti. Europa, mir i razumijevanje. To je što cijenimo. Žalbeno vijeće ukinulo je 24 godine zatvora Gotovini i 18 Markaču, te su istog trenutka pušteni na slobodu. Znao sam da nije bilo zločinačkog poduhvata i da je hrvatska vojska, hrvatska policija časno oslobodila svoju domovinu. Oslobođeni su po svim točkama optužnice, pa tako i zapovjedne odgovornosti. To je bila oslobođenje sviju nas, oslobođenje domovine. To je nam bila i oluja koja se legalizirala kroz tu oslobođajuću presudu. Laknulo je svim hrvatskim braniteljima i generalima. Rasplakao sam se od sreće i dragosti. Oslobođena je cijela Hrvatska, oslobođeni smo svi mi branitelji. Bog zna šta bi bilo od nas danas da su oni osuđeni. Bio je to sudski predmet od 600.000 stranica koji je obilježio karijeru Gotovininih odvjetnika. On je mene nazvao, našli smo se u Lisinskom na kavi. On je imao informaciju da će krenuti postupak. Rekao mi je, Ivo, nešto ćemo morati raditi. Čujete li se danas? Da, radimo mi. Ja u stvari puno radim sa njim. I kako gledate, nekad se vratite u ta vremena suđenja? To su jedina vremena kad sam ja po noći morao pit nešto za spavanje. Tu je bilo i više odvjetnika, istražitelja, prevoditelja, oni koji su nam pomagali, otprilike 25 ljudi, dali su sve od sebe. Nakon proslave na trgu, kad sam se vratio u svoju hotelsku sobu, onda su tek emocije krenule kad sam bio sam sa sobom. Dva rata, oba su dobila, a građane učinili ponosnima i slobodnima.